Od spomenika ubijenoj djeci opkoljenog Sarajeva do Boščaršije, staza sjećanja protezala se duže od 1,2 km. Svaki par cipela prezentira jednu osobu koja više nije ovdje među nama, a svaka osoba je, da kažemo, historija za sebe, povijest za sebe i neispričana priča. I mi nastojimo da, evo, barem kroz ovo sjećanje, da ispričamo njihove priče. Evropi i svijetu šaljemo poruke mira, vodimo računa o kulturi sjećanja, ali i učimo generacije koje dolaze da trebaju biti zahvalni svima onima koji su živote dali da bi mi danas bili slobodni i da bi imali svoju državu. Sarajlije koji su pod opsadom provele 44 mjeseca, uglavnom bez struje, vode i ovisni o humanitarnoj pomoći, ove su godine direktno učestvovali u pripremi obilježavanja 5. aprila, tako što su donirali obuću za stazu sjećanja. Ona ih je odvela nazad u bolan period. Kad nismo imali ni cipele, ni tene, djeca odrastala bez odjeće, bez obuće, bilo je teško. Zna moja duša kako se osjećam, ne samo danas, nego svaki dan. Svoj bol nosim u svojoj duši, nikom ne pričam. Mi ne smijemo ovo kada zaboravljati, jer svi znamo da zaborav ubija čovjeka. Generacije rođene nakon rata i ove su godine aktivno učestvovali u manifestaciji. Ideja o stazi sjećanja je i potekla upravo od njih. Ja sam rođen 96. godine, ali sam u ekstenzivnim razgovorima sa mamom nekako i dobio sve ove ideje duž same staze, od ne znam nekih dijelova, tipa da se veš pravo u lonc, na primjer, duž niže staze imate taj moment, pa ne znam, mis opkoljenog Sarajeva kada je bilo, ili tako neki kulturni momenti. Svi ti momente kroz priču od mame i prenošenje tog sjećanja smo nekako htjeli da ispričamo kroz ovu stazu sjećanja. Od 5. aprila 1992. do 29. februara 1996. u Sarajevu je ubijeno više od 11.420 civila, od kojih je prema službenim zabilješkama 1601 dijete. Svoju čerku sam lično spustio u mezar, ali onaj, danas mi je teško. Teško mi je iz razloga kad vidim ovu obuću i ovo sve, ja sve mislim sad će ona, evo, sad će ona doći. A vjerujte, pogotovo će mi biti teško kad pođemo i pored. Ja imam takav osjećaj da su oni s nama i da će oni sad nas uhvati jednostavno za ruke, da će oni s nama ići. Bol i emocija s kojom se mogu povezati brojni roditelji ubijene djece i drugi preživjeli, najduže opsade glavnog grada u modernoj historiji. Donirane cipele postaće dio memorijalne šume koju gradi Memorijalni centar Sarajevo u blizini Sarajeva kao dio stalne postavke u sjećanje na ubijene građane glavnog grada Bosne i Hercegovine. Ardoana Pribinja, Al Jazeera, Sarajevo.